i dan da podijelimo radost Vaskrsenja Kristovoga i radost onoga ko nama ovdje nekako najprisnije blagovijest i to Vaskrsenje koje naš Sveti Otac Vasilije i njegovo tijelo nedulažno svjedoči o tome. Nasmešio se, často je da je smo tako ukusnuo. Veliki mitropolit, naravno, i on je iz svetelodnoga kraja. Reću mu da ste vi došli jedan s Kosova ovdje, bit će mu mnogo mira, on voli Kosovo. Jovan, heromonak iz Tulisavaca. Svoje ustavu, Boga radi, i neći Bog koju ljubavu donjeli. Ostavite za pastiracu, te svoj tire prostora njeja. I po predstavenju, ove sačuva sve to tijelo koje ne trule. Evo,